Ne bojte se sanjati velike snove. Riječi su to i pouka jedne svete, bijele duše. Pa krenimo i mi u sunčanu stranu sna, u ovu naizgled bajku, snoviđenje, u jednu istinu, i to i riječju, i slikom, i bojom, i svim srcem. Krenimo u svjetlosno tkanje iz polja snova na polje jave. Iz tog zagrljaja, dakle, sa te beskraja snova gdje se dodiruje nebo i zemlja, susrećemo evo ples prstiju vjerne svjetlosne pletilje. Kroz njezine eterične poruke, sićušna i osunčana, ona stvara čuda. Ona od svjetlosnih niti plete košulju melemnu i svetu, odjeću za dušu koja miriše na čitav jedan univerzum. Njen rad i nakanu znaju i motre u tišini roze i modre srcolike, bdijući, čekajući čas kad postaju mistični abažuri unutar ih svjetala, siluete anđela. Što nam šapću te roze i modre srcolike svjetiljkama nalik, siluete spremne? One nas uvode u ovaj jedan prevažan san i otkrivaju tajnu koju samo dječje oči vide, da je ljubav najčišća zvijezdica koja se spušta u tihoj noći. Tiha noć, kako bi iscijelila svijet. U središtu tog svemira dvoje sretnih bića lebde u vječnom zagrljaju, podsjećajući nas da smo za ljubav i od ljubavi stvoreni. Evo mi to pratimo san, sno viđenje koje je čvršće od jave. U ovom prizoru gdje je sve obavio beskrajni univerzum nježnosti, posveta ljubavi koja nikad ne prestaje i za sobom ostavlja neizbrisiv, svjetlucavi i raskošni trag. Dato je ovim ljekovitim bojama da zagrle i da iscijele i evo nas u dubokom mekom krilu tog beskraja, tamo gdje se dodiruje vidljivo i nevidljivo. Evo možemo čak i osjetiti tu granicu ispod poluspuštenih vijeđa. Sve to se prostrlo poljem snova. Dakle, naša marna, sićušna, sunčana pletilja bilinska i prozračna poput jutarnje rose upravo započinje svoje sveto tkanje, ona čuvarica svjetlosnih niti koja izvlači iz samoga srca sunca prvotnoga. I teče i dalje svjetlosno tkanje iz polja snova, nit po nit, boja po boja, lik po lik, prizor po prizor, svojim vještim prstima mala pletilja sad je evo vrtlarica. I ne plete ona običnu nit, ona od svjetlosne niti plete košulju melemnu i svetu, odjeću koja ne grije tijelo, već samu dušu, rascvjetava. Svaki njezin pokret prati šapat rozih, onih srcolikih bilinskih svjetiljki, koje nas nisu napustile iz uvoda, nego sada njišu nad ovim prizorom svoje cvjetne abažure, osvjetljavajući prizor pun nevjerojatne nježnosti. Gledajte, šapuću anđeli cvjetni abažuri, dok im latice titraju poput malih srdaca i stvaraju aureole. Ona u tkanje upleće miris čitavog svemira. I ovo nije običan buketić, to je vrtlog postojanja kojeg samo dječji oči, neiskvarene i čiste, mogu uistinu vidjeti. I uvodi nas
tako polako središte svemira u zagrljaj dvoje, u blistanje, u srce kojeg sunčana pletilja strpljivo oblikuje. I tu nisu samo likovi u priči, oni su živa esencija ljubavi, sretni i svjetlošću potpuno obavijeni, lebde u prostoru gdje vrijeme ne postoji. Njihov je dodir izvor rijeke koja teče u beskrajnom nizu i ušća su u morima u kojim su plavetni sa dubini. I svaki pokret ruke, svaki blagi nagib glave ostavlja za sobom svjetlucavi trag koji titra živ i izlazi iz slike kao zlatna prašina koja liječi sve što dotakne. Oni su to dvoje, dokaz da su bića u svojoj srži za ljubav i od ljubavi stvoreni. I tu gdje se sjedinjuju čuje se najmekše šaputanje, punije od otajnih otkrovenja nego što ga ikoja zemaljska pjesma može opisati, opjevati. Taj šapat, iako tih poput noćnog lahora, nosi težinu vječne istine i moć vječne istine i govori o tome kakva ljubav uistinu jest. Njezina čista i iscjeljujuća moć koja nadilazi sve granice. To je poruka koja se spuštala u svojoj moći i težini, ali u obliku najsjajnije, najčišće zvjezdice s najviših visina, bijela i dolazeći u tišini, u beskrajnu noć kako bi svojim blagim, ali svemoćnim sjajem iscjeljenja obnovila jednu dušu, a time i cijeli svijet. Taj zvijezdin sjaj, jako sićušan, nosi u sebi esenciju melemnu, koja je milovala svaku ranu, donosila mir svakom nemirnom srcu i pretvarala tamu, blistavo, bistro, vječno osunčano jutro. To je otkrovenje o ljubavi koja ne samo da stvara svjetove, već ih čuva u svom mekom, vječnom zagrljaju, vječno tekući i vječno iscijeljujući. I dok mala sunčana u uvodu pletilja, a sada marna, zanesena i sretna vrtlarica dovršava svoje djelo, dakle, košulja postaje prozirni štit dobrote. Ona je iz pupoljka rascvjetava na duši koja je čeka. Miris buketa u koji je upletena ta košulja kroz niti širi se kroz cijelo polje snova, donoseći mir, najveći mir za kojim se ikad čeznulo, u stvari za domom. To je snovičenje koje postaje stvarnost onog trenutka kada zatvorimo oči i dopustimo svjetlosti da nas vodi, a pred našim stopama niču beskrajna polja posuta čudesnim cvjetovima. Ispletena nam je sunčana košulja i iscijeljena je jedna mila duša u nebesima koja je zašaptala, šapnula je maloj pletilji i ona je isplela košulju snova, a onda je sve bilo zasuto s neba skinutim čudesnim ljubičicama, stvarnim, s neba skinutim zvijezdicama. I te ljubičaste zvijezdice, indigo obojane, koje su ovdje na polju ispred naših stopa otvorila svoja lišća i zašaptale su o susretu
koji je zapisan za vječnost i usreden u boji i u snu, i evo najavi govoreći o transmisiji svjetla, o tome susretu u beskraju na potpuno jasan način. Objašnjavaju nam tu transmisiju svjetla, ta nit koja i povezuje prostranstva vječnosti i materializira polje snova, taj povratak kući i materializira tako u te beskrajne prostore ljubičica. Događa se ta tiha, moćna transmisija dva svijeta, svijet duša u nebu i oni koji su još ovdje u šetnji kroz ljubičice i kroz tratinčice. U prostranstvu koje je istkano od etera i zvjezdanog praha susreću se dvije frekvencije. Frekvencija u kojoj se nalazi duša u nebu i mala pletilja sunčane košulje. Duša u jednostavnoj košulji sunčane boje odjevena je sada, jer to je bila zadaća u snu odrađena. Sanjačica sada je u ružičastom sjaju od sreće zemaljskoga tkanja. Ona tom košuljom dokazuje da nema odlaska, već se prelijevaju susreti, i dok sanjačica dotiče grubu toplinu nebeske košulje, koja je suncem otkana, događa se čudesna razmjena, njezina blizina tješi, ali i budi kroz dodir. Ona osjeća što se krije iza sunčane košulje. Ona još nije potpuno otvorila svoje latice, ta košulja koja vapi za melemnim dodirom. Snaga duše ponovo zapulsira, a mala vrtlarica, mala pletilja sunčane košulje, ili nazovimo je sad dalje sanjačica, prima mudrost vidovitog duha. U pozadini nad svime gdje je plavi anđeo koji čuva stražu nad ovim mostom od svjetlosti, u ovom svetom dijalogu kojem nema tuge, samo čisto bivanje. Svemir tako potvrđuje najdublju istinu da ljubav je ona jedina sila koja ne priznaje prepreke, zapisano za vječnost, usredeno evo u boji i snu. Idemo dalje u oblaku snoviđenja. Dakle, jedna je bit od zemaljskog tkanja, druga je bit od zvjezdanog praha. To su duše, samo različitog tkanja. Sanjačica korača prostranstvima koje ne priznaju ni zemljopis, a vođena je nevidljivim kompasom srca, dok je dočekuje duša odjevena u košulju od tkane sunčane boje. To nije odjeća sjaja, već je odjeća bivanja u svjetlosti, jednostavna, ogoljena od taštine, gotovo zanemarena u svojoj uzvišenoj ravnodušnosti prema formi. Za neiskusno oko ili uspavano oko, ono će vidjeti nešto sasvim drugo, a neće vidjeti koja je prava čistoća prizora. To nije tuga, niti je samost što na ramenima duše spava, već mir beskraja od kojih se smrtnom oku muti vid. Ona ne mari za ukrase niti za ljudsko ruho. Njezina je magija utkana u samu njezinu pojavnost, iscijeliteljska i vidovita, kakva je bila dok je hodila prašinom zemlje. Lako možemo zaključiti kakva je to čudesna duša. Sanjačica prilazi tiho i bez suvišne riječi, jer prizvana je. Osjeća
čuje intuitivnim sluhom da treba prići i dati najdragocjeniji dar, utjehu svojom blizini. U tom nijemom spoju gdje se svjetovi mire i srca u srce prelijevaju se tople struje i igle u tom dodiru, budi se tog časa u duši zvijezdanoj zaboravljena ona snaga koja još treba, onaj dodir, ono sa polja ljubica koje cvatu na zemlji. Treba ko sunce u ranoj zori to svjetlo da iz kukuljice duha do kraja izbije nova vatra. Sretne u tom otajstvu, pobratimstvu, po svjetlosti, duša zvijezdana i sanjačica su u tom spoju koji nadilazi i kosti i vrijeme, potvrđujući da je ljubav jedini jezik koji nebo i zemlja tečno govore. I svjedoči se alkemija dodira i tajna sunčane košulje u koju se sad zajedno odijevaju. Bliski, blizu, potpuno, jedno, ne mareći u tom treptanju za ostali svijet, niti za svemir. I ta košulja od sunca, što je ona tu u snu došla, što je kazivala, jer nije došla tek kao puki ukras ili odjevni predmet, već je most između dviju stvarnosti. Grubo tkanje pod prstima vrtlarice i pletilje, a sada sanjačice koja to dodiruje, i to se i na ovim slikama vidi, prizorima. To tkanje priziva sjećanje na težinu postojanja, na trud i autentičnost života zemaljskoga koji je ta duša nebeska vodila. To je tkanina koja čuva miris proživljenoga, sjećanja, nezavršene priče, dok njezina sunčana boja svjedoči o transformaciji tog napora prijelaska u čistu svjetlost. I taj tjelesni dodir koji duša zaziva i koji se događa kroz tu košulju ključni je trenutak alkemije. Dok sanjačica, nazovimo je šetačica, sanjačica poljem snova i ljubičica, dlanom dotiče tu grubu, toplu teksturu, događa se razmjena frekvencija. To je objašnjenje kako zemaljsko tkanje nudi svoju postojanost i toplinu koju zaziva i koju čezne ona duša iz zvjezdanog praha i uzvraća, zahvaljuje sanjačici svojom beskonačnom širinom i tišinom. Događa se taj dodir koji briše iluziju odvojenosti i on potvrđuje da duša u nebu nije bestjelesna sjena, već prisutnost koja se može osjetiti, zagrliti i utješiti. To je jako važno. Koliko je svetih duša apeliralo, molite za te duše koje još imaju nešto od vas zatražiti. Molitvicu, taj dodir sunčanih dlanova. Košulja postaje točka susreta u kojoj se hrapavost materije pod prstima snova i suptilnosti duha stapaju u jedno, čineći taj susret stvarnijim od bilo koje opipljive jave. I ostaje taj vizualni odjek vječnosti čudesan. Pokušava sad sanjačica, crtačica, pokuša uhvatiti taj transmisijski dodir, tu stvarnost pokuša uhvatiti bojom i prstima napraviti jedan umjetnički otisak, jer je to važno, prevažno.
likovni zapis ovog susreta pulsira tom anđeoskom kromatografijom, hvatajući trenutak u kojem se vječnost ulijeva u vrijeme, kako god ga mi zamišljali. I tako na platnu dominiraju zlatno-žute, vatrene, narančaste boje koje simboliziraju tu čistu svjetlost i sunčano središte jezgru volje za iscjeljenje. Figura duše zvijezdane nije statična, ona je prikazana kao pulsirajuća, jedna mala kukuljica svjetlosti, a raskošna u tom stalnom procesu ponovnog rađanja unutar vječnosti. Tu su tirkizni i duboki plavi vrtlozi, kozmičke vode podsvijesti i nebeski eter koji nisu barijera, već kolijevka, meki zagrljaj beskraja koji drži toplinu susreta i sanjačicu, crtačicu, tkanja u ružičaste i pitome tonove. Vidljiva je tekstura i slojevitost poteza na slici kao vizualni prijevod od one grube košulje i sna u meka svjedočanstva o kemiji, to jest alkemiji, procesa u kojem se tuga pretvara u snagu, čežnja u smiraj, a osamljenost u mistično jedinstvo i dovoljnost. I na posljedku treba nešto prozboriti koliko je dragocjen taj susret, jer čudesnost ovog susreta leži u spoznaji da univerzum u svojoj tvornoj biti ne poznaje prepreke. Duša u nebu, duša na zemlji, duša na javi, u snu, u molitvi, u meditaciji, jer za komunikaciju temeljenu na ljubavi, galaksije su tek treptaj oka. Razdaljine između neba i zemlje tanjaju od vlati trave. Ovakvi su susreti dragocjeni, jer podsjeća ljudski duh da nije napušten u svojoj linearnosti. To je čudesno, to je čudesno, to je čudesno. Jer kada sanjačica sada u polju ljubičica tješi dušu u nebeskim indigo zvijezdicama, ona ne čini taj čin samo iz milosrđa. Ona zatvara krug postojanja, to je dokaz da su duše u nebu unatoč svoje sveznajućoj prirodi dalje povezane s našom toplinom, sve dok taj krug ne prođe sve nijanse. Ovaj susret je trijumf nad prolaznošću. Dokaz da smrt nije zid, već polupropusna membrana kroz koju prolaze samo najfinije frekvencije, suosjećanje, mir i svjetlost. To je kozmički zagrljaj koji hrani oba svijeta, čineći ih jednim neraskidivim svemirom. Transmisija svjetla u susretu u beskraju, jednom riječju ljubav. Jer Bog je ljubav.